Predsjednik Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti Zvonko Kusić razgovarao je s križevačkim biskupom Nikolom Kekićem o obilježavanju 100. obljetnice smrti Tadije Smičiklasa, istaknutog hrvatskog povjesničara i predsjednika akademije od 1900. do 1914. godine, koja će se obilježiti 7. lipnja. Sastanku je pribivao i Željko Hranilović, član organizacijskog odbora. U Reštovu, Smičiklasovu rodnome mjestu, tim će povodom biti otkriveno njegovo poprsje te održana akademija u Sošicama. Istoga dana na grobu Tadije Smičiklasa u Arkadama na Mirogoju služit će se panahida, grkokatolički obred za pokojnike, uz prigodan recital. Kekić na čelu je organizacijskog odbora kojega čine predstavnici žumberačkih udruga i lokalne samouprave. Jedan od pokrovitelja je Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, a pokroviteljstvo su prihvatili i Hrvatski sabor i Zagrebačka županija. U razgovoru s biskupom Kekićem Zvonko Kusić je istaknuo kako je akademija ponosna na Tadiju Smičiklasa kao svojeg predsjednika, te mu darovao faksimilno izdanje Strossmayerova časoslova iz 15. stoljeća. Tadija Smičiklas rođen je 1. listopada 1843. u Reštovu, a umro 8. lipnja 1914. u Zagrebu. Potječe iz ugledne žumberačke grkokatoličke obitelji koja je dala i dvojicu križevačkih biskupa. Gimnaziju je završio u Zagrebu i nakon toga bio profesor hrvatskog jezika i povijesti u gimnaziji u Osijeku, zatim je studirao povijest u Pragu i Beču, djelovao je kao profesor u Rijeci, a zatim u Zagrebu gdje je 1882. postao sveučilišni profesor na katedri hrvatske povijesti. Za redovitog člana akademije izabran je 1883. godine. Autor je jednog od najznačajnijih djela za hrvatsku povijest. To je prva cjelovito i znanstveno napisana sinteza povijesti Hrvata, zbog čega ga njegov prijatelj August Šenova naziva hrvatskim Herodotom. Tim i drugim svojim djelima Smičiklas je tadašnjom znanstvenom metodom prvi ukazao na cjelovitost povijesti hrvatskog naroda u svim hrvatskim zemljama i značajno pridonio učvršćenju svijesti o kontinuitetu hrvatske državnosti. Evo iz par prigodnih riječi obratit će nam se gospodin Janko Radić. Poljoprivrednici žumberačkog dijela Zagrebačke županije mogu sudjelovati u natječaju Zagrebačke županije vrijednom 5 milijuna 950 tisuća kuna za dodjelu potpora u poljoprivredi, ruralnom razvoju i šumarstvu. Potpora se dodjeljuje za 10 mjera. To su edukacija i stručno osposobljavanje korisnika, ulaganje u modernizaciju poljoprivrednih gospodarstava, kompenzacija otežanih uvjeta gospodarenja, legalizacija zgrada namijenjenih poljoprivrednoj djelatnosti, unapređenje i očuvanje genetskog potencijala, označavanje i certificiranje proizvoda i drugo. Korisnici mogu biti subjekti koji imaju upisnik poljoprivrednih gospodarstava te šumoposjednici s upisnikom u Zagrebačkoj županiji sa sjedištem u toj županiji. Natječaj je otvoren do 15. studenog ove godine, a najviši ukupni iznos županijske potpore koji može ostvariti jedan korisnik je 100 tisuća kuna. Zahtjevi za potpore dostavljaju se Upravnom odjelu za poljoprivredu, ruralni razvitak i šumarstvo Zagrebačke županije. Thank you.
Iako je još proljeće na Žumberku, već sad misle na iduću zimu i pripremaju se za nju. Sada je vrijeme sječe ogrljeva u šumi, piljenja drva i njihova pospremanja. Franjo Deliš-Šimunović kaže da je za tu svrhu najbolja žumberačka bukovina što daje jaki žar i snažno zagrijeva prostor. Ali ponajmanje su briga trenutačno drva kad divljač čini štete i nemoguće se obraniti od nje. Imamo veliki problema sa divljači, sa divljim svinjama pogotovo. Žalimo se i lovcima i općini i svemu, ali ne možemo na kraj nikako. I to će nas istjerati iz Žumberka, ta divljač. Ne možemo si ništa obrađivati, sve moramo ograđivati, trošimo velike sredstva na ograde razno razne, ali nema pomoći. Tražimo od nadležnih, ali to ništa od toga. Kome ste se žalili? Žalili smo se i Lovačkom savezu. Čak sam imao prilike na veterinarskom fakultetu gore, što je ravnatelj. Njemu smo se žalili, on je strastveni lovac, isto do njega smo nekako uspjeli doći, ali jednostavno niko za to nema nikakvih sluha. Malo nas je jako i onda... Evo, sad šumarija ovdje. Koliko vas živi sad? To je oštrc, znači gornji, donji? Ja ću vam reći za faru jer imam točne podatke. Uh-huh. Ovo je fara Svete Marije Magdalene iz Oštrca. 71 obitelj živi u ovoj fari. Trenutno? Trenutno, da. Jer moja kći je baš zvoni gore pa ima podatke točno. A i to bi vam župnik naš koji dolazi iz susjedne fare. Iz koje? Iz Krašića. On održava i njihovu faru i našu. Tako da nas je svaki dan sve manje. Ljudi umiru, odlaze. Mladi nemaju zaposlenja nikakvoga. Eto, sad su, nedavno su tu išle žene po kućama, vršile su njegu kod starijih osoba i to je propalo. To je Zagrebačka županija financirala nešto, ali... Ništa od toga. Ali to je ukinula hrvatska vlada? Vlada, a sad ko je ukinio, ali uglavnom te žene su ostale bez posla. A posla odavde do Zagreba nema nigdje. I do Karlovca? Ma i do Karlovca, ništa. Jedino da nije te šumarije i mi bi se bili morali isto odseliti s trbuhom za kruh. Ali dobro, ta šumarija ona samo reže i prodaje za svoj računa, za vas. Ne, vama to... daje tu i tam nekom plaću. Ne, nije to to. Šumarija... E, vidite da sve u šumu ovdje. Onda ipak šumarija nešto dela. Sve zaraste u šumu. Zaraste u draču. U draču, ali i drši se njege, sve to, ima to sve svoje pozitivne strane isto. Jedan dio se iskorištava, normalno. Postoje starosne strukture, te šume i tako. A recite, što vi imate ovdje na Oštrcu? A kako mislite, od čega? Mislim, zemlju, je li ste vi nešto sijali, sadili? Sadimo li smo kukuruz, pšenicu, ječam, dok se dalo. Sve nam to uništi divje svinje. Čak se sada i medved spušta sa gere. Sve bliže i bliže vamo u naselja. Ljudi ga vide, pogotovo u jesen kad ima više voća. Tako da, navodno, čak se pojavio i ovaj, taj pas neki divlji, nije vuk, nego... Dole. Čagalj? Čagalj, da i on već u ove područja se pojavljuje. Tako lovci bar vele, sad koliko je istina u tome. Vi niste lovac? Ja nisam lovac, ali... Eto. Ali dobro, pa... Ovdje. Pred 15-20 godina ja sam si mogao privrediti 10 tona zrna kukuruza, suvoga, sam privredio. Imao sam za sebe, imao sam za prodati. Ranim po 4-5 krahova. Ja i žena smo i dvoje djece smo imali i mogli smo lijepo s time, žena je mlijeko predavala, sad ni žumberačko mlijeko ne valja više, jer ne znam zašto to isto, a toliko se mlijeka uvozi. A
Koliko hektara vi imate zemlje ili rali? 16 jutara. To je pola od toga su pašnjaci i sjenokosi, a pola su ove male oranice na kojim smo mi ipak dobro se dalo živjeti. Iz svake familije neko trebao biti kao na poslu, muški pogotovo, a žena je držala kuću, djecu, školovalo se, tako. A što je s parkom prirode, pa šta vam oni ne bi mogli malo pomoći? Ništa, oni postavljaju samo table i postaje 2-3 rangera, ništa od toga. I onda vas i kazne ništa, još? Još nas kažnjavaju, postavljaju tu barijere neke, postavljaju neke leptire, traže koje gori iznad Sošica, čak nisu dozvolili ni rezervar za vodu postaviti i tako da to sve ima. Sve su to te udruge koje ništa u stvari ne rade. A uzimaju lovu? A države, valjda muze, tako. Mi smo tu opstali jedino ti, još kao dobrovoljno vatrogasno društvo, postoji i ta fara. I tu se okupljamo nedjeljom i tako za te blagdane. Inače, sve starjačka domaćinstva. Ja imam 59 godina, jedan sam od najmlađih ovdje na ovoj mjestu u Oštercu. Dobro, ili kanite popraviti ovaj vatrogasni dom? A to ćemo... Trebate krov mijenjati, krov što li? Krov mijenjati i tako, ulaže se. Na crkvi smo donaciju dobili iz Njemačke, novi krov nam je došao. Ipak ljudi se tu okupljaju, tako da... A bude se, bude napravljeno. Pomalo se skuplja do sredstva. Sad skupljamo za tu da ćemo ravnati oko crkve i oko doma. Isto, donacije ljudi dajedu, ali kad je to, svi smo siromašni, previše. Imali ste tu i neke turizme, što je i to propalo? Seoski turizam, ništa od toga nije bilo. Svi su mislili da to samo za bado će jesti i piti, ali malo. Previše se je od početka, kako je nastala ta Hrvatska država, previše se je lagano živjelo. Svi su mislili da će to samo med i mlijeko teći, ali ništa to. Bez ruku? Ništa, treba raditi i onda se nešto postigne, ovako, tako jako malo. Ima nas tu dvojica, trojica. Ja sam hranio 5 krava, moj sused 7 krava, tamo dole niže, po 10 krava su ljudi ranili. I mlijeko se predavalo, to je bila jedino tako. Siguran prihod. Siguran prihod i moglo se sve podmirivati. Djeca se školovala i bilo je dobro. Niko ne može to sporavati. No međutim, to je ukinuto, ne znam zašto. Jedan kamiončić da krene iz Radatovića, Sošica, tu Oštrca prema Kostanjevcu doli, skupila bi se cisterna mlijeka. Ali oni neće? Nema nekog zajedništva, nema neke... Ne znam, trebao bi neko to, ovi koji bi trebali to organizirati, te savjetodavne službe, poljoprivredne, oni bi trebali iza toga stajati, da to organiziramo. Mi nismo školovani za to i ne možemo mi, nismo toliko sposobni baš. Mi bi jedan dio posla odradili bi, kanili stoku i tako, a neko bi se trebao zadrugu neku osnovati. To. Država, općina, šta ćemo? Inače, evo, i ovo, iza vaših leđa, ta pozadina i tako dalje, to je zelenilo, ono more zelenila. More zelenila, to su sve bili pašnjaci, su livade, kosilo se. Evo, sela sva od sada zaraste u šume. To je tako. A recite, taj ekološki dio Žumberka, kako vam to zapravo, imate tu i neki prekrasnih akcija čišćenja Žumberka i to, dakle, je li ipak nekakva postoji ta žumberačka mogućnost, da kažem? Za ekologiju? A postoji, normalno. Pa čist je Žumberak, nema tu zagađenja neki veliki, to malo ima kad i kako smetlište i gotovo. S čime ćemo ga zagaditi kad se nigdje ništa ne radi? Ali ovo vam dopeljivaju iz Zagreba, Karlovca. To malo, vikendaši, oni znadu kakvu vreću baciti. Ali to bi se lako brzo rešilo jer nađedu se ovi računi u vrećama. Moglo bi to rangeri isto da hoće malo prekopati to.
A dobro, što rade rangeri? A ja vozikadu se u autima. Na državni račun? Ma nego kako. Svake 2-3 godine dobije do drugi auto i baš i brige. A što se tiče ove prometne povezanosti, autobus i tako dalje, za starije ljude, to je katastrofa. To je sada katastrofa. Ovdje bez auta... Nema života. Nema života, tako. A inače, ova cesta su donekle, eto, mi smo za sat vremena smo u Zagrebu, u centru Zagreba, sat vremena. Koliko je to kilometara? 65 kilometara, do Karlovca je 35, tako. Jaska isto negdje 30, tako da to nije... To je sve pola sata, sat vremena. Nama je najgore tu se spustiti do Krašića, na brze ceste da se spustiti. I onda dole autoput i za čas smo u Zagrebu. Pa jeste tražili neke autobuse ili nešto? Pa to općina ima sad valjda pregovore neke sa Čazmatransom. Samo Borček je bio do sada. To će teško iti jer tu jako malo je ljudi i... Jedan putnik ono? Jedan putnik i to teško će to iti. Ali kad čovjek ode u Jastrebarsko ili Karlovac nešto kupiti i hoće se vratiti doma, kako to izgleda? Zovi suseda koji ima auto, uvijek ugovara i tako. Djecu koji ima svoju ili prijatelju, tako da se moraš organizirati to. A koliko puta voze autobusi? A za sada ima jedno tri linije ili dvije su za sada. Ujutro pokupe i djecu i popodne ima u pet i na večer u sedam. Ali to je sve slabo, sve ovaj, jako malo je zaposlenih. Jedino tu što rade kod Milivoje Medvena na prekrižju. I po toj šumi, to ti ljudi jako malo ima. Vi ovdje imate riješenu dobro vodoopskrbu. Vodoopskrba za sada je, to nam je sad nedavno riješeno to pitanje. I jako dobra je kvalitetna voda, s vodom nemamo uopće problema. I što se tiče čišćenja ceste u zimi kad je snijeg zapadne, to je jako dobro sada organizirano. To se, pogotovo ova županijska cesta, ona se čisti stalno. I ove lokalne, to je čisto. Većinom ljudi, većinom ima do traktore i tako, pa jedan drugog malo pomogne i to je jako dobro. Telefoni i ovo ostalo? Telefoni, toga ima i previše. Toga i previše ima. Mobitela, telefona, svega. Znači tu ste dobro povezani, jel? To je super. Evo, baš evo, na sad servisnom model telefona. Oni... Jaske, mali. Doktor je tu na Kostanjevcu, blizu, 5 km, zubar. Apoteka je malo dalje, ali to nije toliko veliki problem. Najveći bi nam problem bilo zaposliti ove srednju generaciju ljudi. Koliko je takvih ovdje na Oštrcu? Ima i dosta, ima dosta. Pogotovo žena ima srednje dobi koje bi još mogle raditi i tako. A dobro, mlađi ljudi? Mlađi ljudi idu trbuhom za kruhom. Bježe kod Milivoja Medvena, odu van, Rusiji, sad imamo jedno 5-6 i u Rusiji već. Baš pa evo, to mi je neobično mjesta. Da baš iz Žumbečana, uglavnom iz ovog dijela, da je dosta ljudi radi u Rusiji. Daj, možete malo o tom, ne morate, navodno da je to dosta ovako prekriveno velom tajne, ali... Nije, to je vjerovatno zato što je taj glavni menadžer, glavni direktor je tu iz ovih krajeva. Rodom. I onda on valjda je malo rodbinski svoje povukao i to tako dalje ide jedno za drugim. Jedan prijatelja si je povukao za sobom. Ma uglavnom je lijepo da ljudi dobiju posao. Lijepo posao, dobro se tamo zaradi, makar kako vele, nije to tako bajno tamo kako se priča. Hladnoća ogromna. Hladnoća velika, onda ta zdravstvena zaštita nije to regulirana kako trebalo bi biti, ali... Ljudi mora biti trebuha za kruha. A dobro, što vi sad ovdje vidim da pilite drva, što vi radite? Pripremam za zimu. Pa čekajte, zima još nije ova završila. A to kupimo od šumarije, onda moramo ispremiti. Prerezati tako, jer ako ostane do ovako dugom, onda mi zovemo da se kao vuk, da se zavuče u drvo i
onda se gubi na kvaliteti. Onda ih iscijepamo i složimo da se suše i da smo mirni. Treba se obezbediti. A dobro, kad zapravo prava zima počinje i ko, na žumberku, koliko je to? Nekad je bilo drugčije, nekad su zime počinjale u 11. mjesecu. Sad je to nije više. Sad je više na po 2-3 tjedna je zima, pa onda možete u košulji, proljeće nastane, tako. Vremena se mijenjaju. To vrijeme više nije tako kako je to nekad su znale zime trajati svoje ono vrijeme, točno po 3 mjeseca, 4 je bila zima i znalo se, a sad je to drugčije. Sve se mijenja, pa se i to mijenja. A zima, čišćenje, kažete, odlično i to, tako to dalje. To, nemamo se što žaliti. Opće. Baš i ovu zimu bilo puno leda i sve, ali sve su te službe se uključile i vatrogasci čak i svi smo išli osloboditi glavne ceste, puteve, tako da je to prohodnost bila, u jednom danu je bilo sve rješeno. Je li bilo lomova u šumama? Lomova je bilo puno i to sada baš jako puno se to čisti, sanira i skida dole. A dajte recite, zašto šumarija ne da sirotinji da pokupi ovo što ima uz cestu? Vidim da je to par godina prolazim uz to i istrulilo je, propalo do kraja. Ne znam, to je takva politika. Ne može šumarija to tako. To postoje druge službe koje se za to brine. A dobro, je li ova cesta ima dopuštenje za 10 tona? A to ne znam, to ja... Nosivosti, a idu, evo, ja sam sad malo prije sastao dva kamiona, on vozi, znači, pun je drva sa prikolicom, znači, to je puno, puno više od 10 tona. A valjda slobodno, postoji... Ne, patrole, postoji. Policijske, ne, nego, koje to regulira. Valjda. Nema, nego je skinut prometni znak koji označuje dopuštenu nosivost ceste 10 tona i... Dakle, uništavaju se te vaše lokalne ceste. Imaju ovaj ispostava cesta Jastrebarsko koja se brine tu o toj cesti. I stalno su oni tu na terenu negdje. Da, ali im niko ne zabranjuje. To je njihovo, to je, kako je to. To je malo veći regulirano, problem. To mi mali ljudi ne možemo na to utjecati. Naime, evo ja imam informaciju da ove još pogotovo nerazvrstane ceste koje imaju asfalt, gdje oni prolaze, oni izvlače i uništavaju te ceste, a da im se ništa ne može. Ne znam, za to ne znam. Ne možemo mi mali ljudi na to utjecati. Postoje oni koji su... službe za to koje su određene, postoje patrole, policijska, pogotovo tu je pogranična policija, tu na našem terenu stalno, svaki dan su tu. Oni vide to, valjda podnose izvještaje nadležnjima, tamo šefovima, kolegima. Nekog s tim korigira to, kako to već ide. Teško reći ko je taj. Teško je upreti prstom u nekog ko bi to mora regulirati. A recite, društveni život, kako to izgleda? Imate kakvi vatrogasni zabava, priredbi? A to svak, malo Nova godina, onda... Valentinovo su to sada uveli, pa tu i tamo kako je. Rođendan, imendan i povodom Svetog Josipa, povodom sad za Uskrs, tako malo oko Vazmenki smo se skupili, oko crkve i tako crkveni blagdana. Sad će 1. maj pa opet tu u našoj okolici, ali to je valjda povučeno iz Slovenije. Oni slave maj, ne kao praznik rada, nego maj baš slave, ne znam, to je iz germanizam neki, iz Njemačke dopeljano. A onda to je i kod vas, jel? Onda mi se pri njima priključimo malo i tako, svi skupa, ono, malo, kao seoska zabava jedna, vrtne zabave i tako. Pa evo kad, dobro, ovdje je do slovenske granice jedno 10-20 km, ali je... Ali vi dosta još uvijek s njima kontaktirate, da, zapravo da. I to je ostalo od nekada? No, do nekada, uvijek to. I rodbinski smo povezani, naši ljudi žive preko granice i tako da to... Jer puno... Tamo se našlo posla i tako? Posla se više našlo. 58. godine prije, ono, nek se Njemačka otvorila, su naši ljudi većinom išli u Sloveniju raditi.
Oni su bili malo napredni. I onda su posle te krenuli za Njemačku, 61. 62. tako. A dajte recite, kako su oni ostali sad puno napredni? Njihova sela uz hrvatsko-slovensku granicu su napučena, a naša su jad i bijeda, bez ljudi, kuće se ruše same od sebe i tako dalje. Kako? Malo je mentalitet drugčiji. Malo su napredniji. Oni su postavljali proizvodnju i u ta sela? U sela. Mi smo na Oštrcu, tu dole, bio je jedan pogon šimetski, mali, u staroj školi. Sad se odavde ne vidi, tu bi s ove ćoška to mogli vidjeti. Tu dole ispod Farofa, ona škola. 35 ljudi je radilo. 83. godine je taj pogon osnovan. I radio je negdje do 90. godina. Prve godine, kako je počeo taj pogon raditi, 10 brakova se je na našem području kao zaključilo i ja sam jedan među njima isto, oženio sam se, dvoje djece sam imao, većinom su dvoje, troje djece ti ljudi imali. I odmah ima i pop posla, i doktor, i trgovine, kad je djece bilo više. Sad su to već odrasli ljudi, posle to se ukinulo, nama više ne trebalo i naši domaći cipela. Većinom smo delali za Rusiju, za izvoz, vojnu smo delali cipelu, bila je jako kvalitetna, sve koža. Međutim, to je 90. godina sve uništeno i niko nije, većinom dobili su sudske nekakve odluke da će nam se platiti ti ne znam koliko godina što nismo dobili plaće, makar imamo sudske rješenja, plaće nema. Izvarali vas kao obično? Izvarali kao sve ostalo i tako. Ja, ali to je sve u ovoj Novoj Hrvatskoj, jel? U Novoj Hrvatskoj, da. Ali lijepo je to bilo. Mi smo, tu nas je radilo jedno 35, mi smo sve što smo zradilo ostavili smo tu. Gradili kuće, popunjavali kućanstvo. Obitelji stvarali. I eto, djeca, škola, ima učitelj posla, doktor, šta velim i tako. Nema niko, nema djece. Žalosno je selo gdje se ne čuje plač djece i gdje pete ne pjeva. Tako vele ovdje ljudi. Ne čujete da pete pjeva, to je mrtvo selo. Tako je to sad polako, tu na Žumberku. A dajte recite i što vi vidite sada dalje, ili bi taj Žumberak mogao nešto? To će za 20-30 godina sve šuma preuzeti. I ovo uz cestu? I uz cestu i sve. Tu nas par još šta to čistimo, kosimo, održavamo. Ja ne vidim tu nikakve pomaka. Čim nema proizvodnje, ništa se ne proizvodi, sve se uništava. Stiska do nas, svi iscijeđuju do nas. Moja kuća je napravljena 72. godine. A ja sad moram ju legalizirati. 50 godina nakon od kako je napravljena. Onda to je žalost. A i onda je bila služba, iste su službe bile za urbanizam i išle su i svi vragovi su bili. I koliko će vas to koštati sad? Jel imate novaca za to platiti? Ja sam platio jedno 10.000 kuna, sad ko zna koliko će još doći. Dok to sve ide u kraju. Ili to još jedan vid pljačke? Pa normalno. Postojao je prije isto komunalni inspektori su dolazili, odlazili, svi su oni samo, ajde, daj, odiđi, dođi. A dobro, što kažete sad još na jednu štibru, to još jednu porez na bedake, sad oni pod hitno idu komasaciju delat, znači da trebaju opet nekom otet novac. Opet nekom. A jednostavno ljudi će da postoji med narodom mišljenje, 90. i neke godine su pričali tu da svi čuvajmo zemlju, da će doći stranci i da će dobiti za badav tu zemlju. I tako će i biti. Mi nećemo moći plaćati od te zemlje, te komasacije, razno razne poreze, onda će nam je uzeti. Morat ćemo se odreći u besijene. Sad možda mi tu u Žumberku ne, ali ovi dole po Slavoniji koji imaju dobru zemlju, njih će prisiliti na bilo koji način. I oteće im zemlju i bit će sluge. Vi ostajete u Žumberku? A šta ću kuću sad, 60 godina je na leđima, nemam kuda više. Ali pozovite druge?
Ovde jedino dolaze ko misli umrijeti, ko misli se pokopati još ovde u Žumberku. Zato što je jeftinije malo nego što je u Zagrebu i u Karlovcu. A inače, svi bježe odavde. To je tako. To je naša stvarnost. Tako je to. Zbog divljači, posebno šteta koje čine divlje svinje, ostaju neobrađene velike površine na Žumberku, posebno zemlja udaljenija od naselja.